Ovo je kratka meditacija u jedenju u kojoj ćemo unijeti punu svjesnost i pomnu pažnju u jedenje jednog malog komadića hrane. Ovom praksom učimo kako pristupiti svakodnevnim aktivnostima s punom pažnjom i promotriti ih na znatno drugačiji način od uobičajenog. Također, unošenjem pune svjesnosti u konzumaciju hrane ili pića razvijamo jedan duboko drugačiji odnos prema izvorima života o kojima ovisimo svakoga dana. Često potpuno podrazumijevamo da su oni dostupni, jedemo i pijemo potpuno automatski, nesvjesno, po obrascu navike. Pristupajući s punom pažnjom, dolazimo u dodir s onime što je doista ovdje. Otvaramo prostor cijenjenju, zahvalnosti, radosti, umjerenosti i zadovoljstvu. Ako ustrajemo u ovoj praksi, dajemo si priliku uvidjeti i duboko međubivanje nas i čitavog svemira, biljaka, životinja, ljudi i svih elemenata koji moraju postojati i biti prisutni kako bismo imali ovaj obrok, ovaj napitak. Prije nego započnemo s vježbom, smjestimo se udobno u svojoj stolici i odlučimo narednih nekoliko minuta izdvojiti vrijeme za posvetiti se ovom komadiću hrane ispred nas. To može biti komadić suhog ili svježeg voća, kockica čokolade ili jedan keks. Mi ćemo uzeti suhu šljivu. Osjetimo kako sjedimo i ako je potrebno napravimo neku promjenu položaja kako bismo se osjećali udobno. Možemo uzeti nekoliko dubokih udaha i polagano, svjesno izdahnuti. Kada smo spremni, uzmimo šljivu i stavimo je na svoj dlan. Obratimo punu pažnju na to što vidimo na svojem dlanu. Istražimo suhu šljivu pogledom kao da takvo nešto nismo nikada prije vidjeli. Pogledajmo je s punom pozornošću, detaljno. Unesimo svu znati želju u ovaj komadić hrane, promatrajući doista fine detalje, površinu, kutove, razliku između svjetla i sjene u pojedinim dijelovima, tamnije i svjetlije dijelove površine. Dopustimo si detaljno istražiti pogledom, naprosto promatrajući. I zatim možemo uzeti ovu suhu šljivu između prstiju i istražiti je dodatno pogledom, okrećući je, promatrajući je sa svih strana. Dok ovo radimo, možda nam se već javljaju različite misli. Ovo je čudno. Što ja ovo radim? Ovo nema smisla. I slično. Ako primjećujemo takve misli, to je sasvim u redu. I najbolje što možemo, samo ih otpustimo i vratimo se natrag s punom pažnjom posvećenom suhoj šljivi ispred nas. Sada istražimo suhu šljivu dodirom. Ako nam je tako ugodno i lakše, možemo zatvoriti oči kako bismo se lakše, potpunije povezali s ovim komadićem hrane. Osjetimo suhu šljivu. Kakav je to osjet? Je li mekan, je li tvrd? Kakvi su rubovi kada pređemo prstom? Glatki, oštri, zaobljeni, hrapavi. Kakva je temperatura? Tekstura, možda se raspada ili prilično kruta. Samo primjećujemo, ne moramo razmišljati,
niti komentirati osjete. Kao da prvi puta dodirujemo nešto. U idućem trenutku uzmimo ovu suhu šljivu i približimo je svojim nosnicama, svjesni pokreta ruke dok to činimo. I dalje možemo imati oči zatvorene ako nam to odgovara i nastavimo dišući sa suhom šljivom ispred nosnica, zamjećujući što osjećamo. Kakav je ovo osjet? Puštamo osjet da ulazi u nosnice i zamjećujemo s punom pažnjom usredotočeni samo na osjet mirisa. Je li osjet uvijek isti na svaki udah ili se mijenja dok se ovako usmjeravamo na njega? I sada, ako nam je to u redu, možemo polako uzeti šljivu i približiti je ustima. Prvo je samo dodirujući usnama, bez da je odmah stavljamo u usta. Kakav je ovo osjet na usnama i javlja li se kakva promjena u ustima? Poriv da nešto napravimo? I kada smo spremni, možemo otvoriti usta i polako i svjesno staviti šljivu na naš jezik, bez da još zagrizemo. Samo ostavljajući je na jeziku, primjećujući kakav je to osjet. Kako se mijenja doživljaj u ustima dok je ovaj komadić hrane ovdje. Možemo je polako i pomicati u ustima, jezikom, bez da zagrizemo, samo istražujući dodir suhe šljive sa desnima zubima i pratići bilo kakve promjene u doživljaju dok to činimo. Bilo kakve misli ili porive. I sada, prije nego zagrizemo, primijetimo namjeru da to učinimo i zatim zagrizimo svjesno ovaj komadić hrane, prvo samo jednom, i primijetimo promjenu u ustima. Možda vrlo suptilan i brz poriv da nastavimo žvakati, gotovo automatski. Zatim polako svjesno nastavimo žvakati, svjesni svakog ugriza i svih osjeta u ustima, osjećajući možda miris, okus, dajući si vremena vrlo polako prožvakati suhu šljivu, učavajući poriv da ubrzamo ili da možda već progutamo ono što je ostalo nakon svega nekoliko ugriza. Primjećujemo čvrstoću ili mekoću, temperaturu ili bilo kakve pokrete jezika koji nam pomažu žvakati. Čitav taj kompleksan proces koji se odvija. Osjećajući kako se mijenja tekstura, širi, pojačava ili smanjuje osjet okusa. I kada smo dobro prožvakali ovu suhu šljivu, osvijestimo poriv da progutamo, kao i namjeru da to napravimo, i zatim je svjesno progutajmo, osjećajući pritom prolazak hrane koliko god možemo čitavim putem od ustiju, kroz probavni sustav do želuca. Također primijetimo bilo kakve naknadne osjete koji su ostali u ustima ili drugim dijelovima tijela, bilo koje promjene koje se javljaju ili reakcije na ovaj komadić hrane koji smo upravo progutali. Bilo kakve misli ili želje koje se možda javljaju. I na posljedku, ako su nam oči i dalje zatvorene, možemo ih otvoriti, pogledati oko sebe i možda se zapitati kako je bilo ovo iskustvo za mene. Kako je drugačije od onoga kako inače pristupam hrani i što sam opazio ili opazila. Dajući si trenutak poslušati unutarnji odgovor i noseći sa sobom bilo kakav, makar i tek mali uvid koji su možda stekli kroz ovu praksu.